Dobro jutro, veliki pozdrav svima, dobrodošli na još jedno jutarnje druženje. Moje ime je Lopet i drago mi je da se i danas družimo, da ćemo i ovaj dan započeti sa puno pozitivne energije i verujem s osmehom na licu. Veliki pozdrav svima vama, veliki pozdrav i vama koji ste tu prvi put, vidim dosta imena, dobro nam došli. Mi se družimo radnim danima u 10 i 10, uvijek nam je zabavno i zanimljivo, imamo sjajne goste, sjajne teme i uvijek ste nam dobrodošli. Verujem da ste spremni za ovo današnje druženje. Kafa, voda, sok, čaj da su tu negde pri ruci. Isto tako predlažem papir i olovku da uzmete u ruke. Verujem da će biti stvari koje ćete želeti da zapišete, pa budite spremni i za to. Hajde ja da ne dužim ovu najavu jako dugo, a danas imamo fenomenalnog gosta. Gosta koga ste već imali priliku tu da upoznate kod nas i veoma mi je drago što je ponovo tu sa nama. Videli ste ga na najavi, videli ste ga malo tu na početku ovog jutra sa nama, Kristijan kolega. Dobro jutro, dobro nam došao. Drago mi je da si ponovo tu sa nama. Kako si? Jesi spreman za jedno fenomenalno druženje sa svima nama? Vrlo rado, baš sam se radovao današnjem jutru. Sad te nismo čuli drugi deo. Ajde, pokušaj malo da nam pričaš da vidimo šta se dešava ponovo sa mikrofonom. Dobro jutro svima, da li me čujete? Halo, halo. Sada te čujemo. Dobro jutro, dobro nam došao. Prošli put smo krenuli jednu temu, bila je podsvest, dosta toga smo pričali o tome, ali nismo stigli da pričamo deo kako u tu podsvest možemo da uđemo, što će biti naša današnja tema. Ali pre nego što ti prepustim reč za to, mnogi su mi pisali da te pitam, dosta si prošli put pričao o roditeljima. I ono što su želeli da te pitaju i pitam te sada, da li mi biramo naše roditelje? Da, to je često pitanje koje imam zato što u današnjoj modernoj alternativi se spominje ta ideja, taj koncept da mi biramo svoje roditelje. Postoje dva odgovora, da i ne. Da, u smislu mi djelujemo na način kao da biramo. Ne, u smislu da zapravo mi nismo svjesno odabrali svoje roditelje, već prema svom ponašanju u prošlom životu, prema svojim djelatnostima u prošlom životu. Naprimjer, kada netko kaže idem proći kroz crveno svjetlo sa autom, jel? Kaže idem proći kroz crveno svjetlo, može? Ti kaže može ako želiš stradati. Naravno da on ne želi stradati, ali on želi proći kroz crveno svjetlo, ali to je ekvivalentno tome, ti stvarno želiš dobiti kaznu. Kad neko prebrzo vozi, hoćeš ti imaš novaca u džepu da platiš kaznu, ti hoćeš platiti kaznu, hoćeš da te neko kazni. Tako, na sličan način možemo reći da, točno ove roditelje smo birali na način na koji smo se ponašali u prošlom životu. Ali ne, nismo ih svjesno birali, jer većina ljudi koje pitam kaže da mogu, ja bi druge neke roditelje. Aha, razumem. Hvala ti na ovom odgovoru. A sada se vratimo na našu temu, odnosno proces, kako u nju možemo da uđemo? Da li postoji neki način da možemo da uđemo da vidimo šta smo mi to tamo sklanjali? Da, podsvijest je dio našeg uma kojeg nismo svjesni. I on je izgrađen na taj način da ga zapravo osoba koja nije na duhovnom putu ne bi ga ni smjela. Podsvijesti kriju one stvari koje su za nas prestrašne. Kao što smo prošli put govorili, ukoliko dijete vidi neku scenu koju ne može sebi objasniti, kao tako je to za ostatak svijeta, uopće nije traumatična scena stvaranja života, to ne može biti traumatična scena, ali dijete ne razumije tu scenu, doživjet će je kao nasilje. Stoga će ta impresija nasilja roditelja i destabilizacije njegovog identiteta zbog toga, jer dijete u potpunosti ovisi o roditeljima i stoga ako je stabilnost roditelja upitna na bilo koji način, čitava stabilnost djetetove psihe automatski dolazi u pitanje. Nestabilnost psihe, znači izloženost, kad kažem psiha, to znači proces naših misli i naših emocija. To je naša psiha, misli i emocije.
dijete nema kontinuirane misli i emocije. Ono ovisi o utjecaju svojih roditelja. Ono što roditelji kažu, kako roditelji se ponašaju, kako reaguju na vanjski svijet, tako dijete doživljava isto okolinu. Ima taj film Život je lijep, talijanski film u kojem se prikazuje kako je otac, cijela obitelj, znači otac, majka i dijete su odvedeni u koncentracioni logor u Italiji, jel? Židovi su bili. I otac je uspio čitavo vrijeme, bio je sa sinom u logoru, mali sin, možda niti 10, koliko 6-7 godina. Uspio je izvesti to da ga uvjeri da je to sve samo igra, da to nije ništa za stvarno. I dijete provelo cijelo vrijeme u logoru dok nisu došli ne znam što je, Amerikanci na kraju ili Rusi, dok nisu oslobodili. Dijete je bilo u uvjerenju da je to sve samo igra i nije doživjelo to kao traumu. Vrlo, vrlo dirljiv film, napor oca da održi iluziju djeteta da je sve u redu. Jel dijete treba u tom periodu? Treba iluziju da je sve u redu. Iluziju, a mislim, tome služi majka, tome služi otac, da unatoč tome što recimo vanjski svijet može pružiti jako neugodne uvjete, nepovoljne uvjete, rat, siromaštvo, bolest, stradanje, smrt, dijete je kompletno pod hipnozom do 8-9 godine i mi na njega možemo utjecati, poprimi naše raspoloženje umjesto raspoloženja. Taj način dijete nije pod kontrolom okoline, nego pod našom kontrolom. To je sigurnost roditelja i djeteta da bilo otvoreno, jednako otvoreno za utjecaj vanjske okoline koliko za utjecaj roditelja. Bilo ko mogao nagovoriti dijete da bilo što napravi. A dijete neće tako lako slušati stranca koliko će slušati stranu osobu, nepoznatu osobu, koliko će slušati roditelja ili nekoga koga ga redovno hrani, igra se s njim, voli. Tako da je ta hipnoza, biološka hipnoza je vezana za biološke roditelje najviše. I zato bi biološki roditelji trebali odgajati djecu. Stvarno nisam protiv usvajanja kad dijete nema. Pa će onda svakako treba imati neke roditelje. Ali hoću reći, kad govorimo o najidealnim uvjetima, biološki, kemijsko-biološki roditelji će imati najjači utjecaj na hipnozu djeteta. Tako će se stvoriti točno oni programi koji roditelj da. I stoga sve ono što dijete je na kraju hipnoze je ništa drugo nego proizvod kombinacije odgoja oca i majke. Mislim, to je aksiomski, to mi svi znamo. Ali ne postoje neki drugi utjecaj, ponekad će roditelji reći čije si ti dijete, čija si ti raca ili ko je tebe odgojio, ja te to odgojila nisam, ja ti to nisam naučila, ko onda ako ne ti. Roditelji ne znaju da je zapravo najjači utjecaj na dijete upravo taj do puberteta dolazi od roditelja. Sad ako roditelji proizvode traumatične iskustva, odnosno nijedno iskustvo nije samo po sebi traumatično, već je lični, odnosno subjektivni doživljaj djeteta zbog njegove ograničene percepcije će doživjeti tu situaciju kao traumatičnu. Tako za dijete jednostavno neugodno lice nekog čovjeka može biti traumatično iskustvo. Vidjeti nečije lice ili neku scenu koja je djetetu nejasna može mu biti traumatična. I na taj način podsvijest, da bi zaštitilo dijete, podsvijest kad osjeti taj strah u tijelu, taj suočavanje sa nepoznatim koje u djetetu stvara grčenje i strah i veliku anksioznost, da zaštiti dijete od te hemije, podsvijest blokira svijest, ništa se ne pamti u svjesniju, nego sve odlazi u podsvijest. Ono što odlazi u podsvijest, pamti se ta hemija koja se u trenutku traume izlučila u tijelo. To je toliko jaka hemija da je sposobna uništiti unutarnje organe naš, kao što su mozak, srce, pluća, jetra. Hemija koju luče ti isti organi može uništiti te iste organe. Tijelo je sposobno na autodestrukciju itekako. Zašto? Zbog toga što ako je život prepun trauma, ako dijete mora prolaziti kroz traume, tijelo će se potruditi da to dijete ne živi jako dugo. Znači, život pun patnje znači kratak život. Osoba koja gleda svijet i kaže ovo ne svi
sviđa, ovo nije ugodno. Proizvodit će hemiju u tijelu, prirodno, automatski, bez svog moći stradati. Tako da je život što kraći. To je blagoslov, jer vede podržavaju tu filozofiju. Iz toga, kod se ne sviđa ovaj život, ok. Idemo dalje u sljedeći. Tako da nema stvarne opasnosti za dušu, ali nije ni to ugodno samo mijenjati tijelo, rađati. Ok, znači potis tu služi da nas zaštiti od utjecaja nečega što, na što mi nismo spremni. I roditelj treba znati koje, treba toliko poznavati um svog djeteta, zato majka treba praktički 24 sata biti sa djetetom. Znam da to zvuči u ovo doba, danas nije teško izvedivo, ne govorim o tome šta je izvedivo danas, ali hoću reći da bi bilo idealno za dječji um, da su roditelji, posebno majka, da je sa djetetom praktički 24 sata. Zašto? Da ga upozna, tako da točno zna šta za njeno dijete zapravo je nerazumljivo, strano, prejako, da ga ne izlaže tome, da ga štiti od toga. Ne. Tako, to je jedna od uloga majke. Tako, podsvijest onda pamti tu hemiju. I ona tu hemiju neće u 100%-noj formi vraćati nazad u tijelo, već u, recimo, 1%. To je kao ono pamti pa vrati. Recimo, ako si doživjela od nekoga traumu, neka te osoba, recimo, udarila. I sad nakon 2-3 sedmice izađeš vani i vidiš na cesti tu istu osobu. Osjetit ćeš onaj strah i onaj udar, ali ne u onoj istoj mjeri kao kad si doživjela pljusku te osobe, ali ćeš doživjeti onako kao upozorenje, od ove osobe sam doživjela neugodu. I osjetit ćemo onu hemiju kao, bježi, skloni se odatle, to je kao upozorenje. Tako, kad god doživimo traumu, naša će podsvijest čitav život slati hemiju upozorenja u našu 24 sata na dan. Čitav život. Što više bilo trauma, to će više upozorenja stalno se slati u krv. I naša će krv cijelo vrijeme biti kontaminisana nepovoljnom hemijom iz naše krvi, iz naših unutarnjih organa. Zašto? Jer podsvijest to kaže mozgu. Luči ovu hemiju, kortizol, proteine, hormone, sve ono što nam zapravo uništava naš organizam, čini nam da nam doslovno da nam znoj smrdi, da nam urin i stolica više ružnije smrdi, probava slabije radi, da žene postanu neplodne, žene počinju imati, to se posebno kod žena vidi kod osjetljivih tih ciklusa kao što je menstrualni ciklus, menopauza, trudnoća, znači kad žena ima mlijeko kad daje, po tim se stvarima vidi hemijsko uznemirenje, tako ako je žena jako uznemirena, jako nesrećna, ima će jako puno problema kod toga. 100% će stradati grudi, materica, jajnici, sve unutra što je jako osjetljivo. Zapravo žensko tijelo posebno je kompletno ovisno o emotivnim stanjima, zato se žene smatraju emotivnim bićima. Ali je zapravo organi su puno finiji i jako osjetljivi na hemiju i ako žena nije srećna, ona zapravo opada jako puno. I to se posebno na žene vidi. Muškarac još izdrži biti ljut i bijesan neko vrijeme, a da još uvijek onako izgleda donekle da ima neku energiju, mada se i na njemu vidi da to gubi. Ali žena posebno propadne jako brzo, odmah sve podošnjaci bore, odmah se vidi, žena ne može to kriti. Tako da bi posebno žene trebale biti oprezne. Kako se osjećaju i o čemu razmišljaju? Ceo dan. Tako da naša podsvijest onda skuplja te traumatične iskustva, drži ih unutra i štiti nas od toga. Nećeš to sad više nikad doživjeti u ovoj mjeri, ali u maloj mjeri daći ti čisto kao upozorenje. I onda se to šprica u našu krv svaki dan, svaki dan. I zato se ljudi bude, umjesto da su oduševljeni sa tim da su živi, još jedan dan, predivno, idemo se radovati. Život, ekstaza, svjesnost, ja postojim, ovaj svijet, beskonačno. Te neke aksiomatske činjenice koje su svaki dan prisutne pred nama ne čine nas sretnim. Dižemo se ujutro,
kako je vrijeme, opet moram na posao, opet djeca sada, opet ovaj muž, opet ova žena, sad opet taj glupi auto, pa moram čekati u banci, moram jesti, život jednostavno postane bezukusan, ali zapravo nije, nego je naša hemija zatrovana. Samo da toga nema i mi bi prirodno svi bili sretne osobe. Niko od nas nema posebno drugčiji karakter, mi svi uživamo u sreći. Svi ispaštamo u patnji i imamo iste reakcije na to. Kad je patnja je i kad je sreća. I naše tijelo, naš um su upravljani hemijom. A hemiju ne donosi neko drugi. Ti si mi kriv za moju tugu. Ili ti si izvor moje sreće. Tako nešto ne postoji. Izvor naše tuge i sreće u materijalnom svijetu su doslovno naši unutarnji organi, naše vlastito tijelo. A naše tijelo je upravljano sa našim umom. E sad, s čim je upravljan naš um? Misli se na svjesni um, naše misli, naše emocije. Podsvjesni um. Podsvjesni um upravlja svjesnim umom. I sada, ako mi znamo šta je u podsvjesti, onda podsvjesti više nije podsvjest. Jel shvaćate logiku? Ako ja znam što je u mojoj podsvjesni, onda to više nije podsvjesno, onda sam ja toga svjestan. Aha, svjestan sam da zamjeram svojim roditeljima još uvijek. Bum, to više nije u podsvjesti. I onda posebno kad postanemo jako svjesni svojih grešaka, svojih loših navika, onda nam postane jako teško, počnemo plakat, počnemo se gušiti. Onda živimo onako crnu noć duše, mračnu noć duše. To je ulazak u podsvjest. Čisto da su svi svjesni toga, ulazak u podsvijest je najgore iskustvo koje ćemo imati ikada u životu. Ako ulazak u podsvijest nije nešto divno i krasno, to je najužasnije iskustvo u koje ako preživimo, ne mislim preživimo fizički, nego u smislu da izdržimo taj pritisak na naš ego, taj pritisak užasnih informacija koje se unutra nalaze, a dio su nas, mi smo ih stvorili, to smo mi. U tom smislu da to nije neko drugi, to nije nešto drugo, to nije moja karma, moja sudbina, neki duhovi, neka zla bića, neke uroci i kletve, nečija mržnja i nečiji teret, neki paraziti i vampiri. No, to smo sve mi. Ti monstrumi unutar našeg uma, sav bijes, sve misli koje idu ka agresiji i zamjeranju i ljutnji i negodovanju i kritiziranju i uvredama i tako da, to smo sve mi, to je naš karakter. I sada dolazimo do toga. Mi to ne možemo vidjeti. Mi ne možemo vidjeti koliko smo, ovo uzmite uslovno rečeno, koliko smo grozni u karakteru, zato što to nije stvarno naš karakter. To se zove lažni ego. To je odijelo koje imamo sad za vrijeme boravka u materijalnom svijetu. Tijelo ima svoj karakter. Ja imam muško tijelo i stoga muški karakter. I to je to odgovara, to štima, muške na... navike. Ali to je samo privremeno. Možda sam u prošlom životu evo tek počeo biti muškarac. I to su navike, ali to je samo privremeno. Ja ako kažem, ja sam muško i ti ima, ja u svakom slučaju 24 sata na dan, apsolutno ja sam muško, ima da me tretiraš kao muško, to je pogrešan identitet. To se onda zove lažni identitet, jer to nije tvoj pravi. Ja kad vozim auto svoj, ja skroz osjećam gdje mi je prednji dio, gdje mi je zadnji dio, koliko smijem u rikvert da idem, da ne zapnem. Tako, svi vozači osjećaju. Možda oni početnici baš i ne. Pa se onda bolje voziti onako, nisu sigurni da li su preblizu, predaleko, jer se još nisu identifikovali sa svojim autom. Tako ako je neko vozio malo dulji kombi ili možda čak malo autobus, onda vidi, na početku se moram naviknuti. Šta to znači? Prebaciti svoju svjesnost na to drugo tijelo. I onda, aha, sad kužim gdje mi je stražniji dio, sad kužim koliko brzo mogu u okuku, počinjemo osjećati se kao auto, počinjemo osjećati auto. I onda ćemo reći, nešto mi nije u redu sa autom, čudno mi, nešto mi je čudno, ne znamo šta, kao i sa tijelom, tu me nešto boli, čudno mi je, ne znam šta. Počinjemo se identifikovati sa tim tijelom i jedino dobar vozač je onaj koji praktički razmišlja kao auto, koji kompletno osjeća svaki dio svog auta i zna šta auto može, šta ne može. Ne da zna, nego osjeća. Tako, mi se trenutno identifikujemo sa ovim tijelom, osjećamo ga skroz, to sam ja, gledaj, sve osjećam, svaki dodir, totalno svaki dodir, osjećam, to mora da sam ja. Tako je ovo blizu meni, da ne mogu misliti da sam ništa drugo nego ovo. To se zove lažni ja.
taj lažni ja možemo zamijeniti da nam bude drugi ja, alter ego, drugi ja. Znači, ali moramo imati prvi ja, pravi ego. Da bi mi vjerovali da smo mi ovaj samo ego i bavili se samo tijelom i samo umom i samo bili u tom programu naših trauma kao u Matrici, ako ste gledali film Matrix, jel? To je to, kompletna uvjerenost, ja sam to što vidim oko sebe i ništa drugo. Da bi mi bili uvjereni u to, nas podsvijest drži u toj iluziji. Što više imamo trauma, to ćemo više biti u tjelesnom identitetu. Ako vidimo ljude koji su koji su ogrezli u grešni materijalizam, alkoholizam, droge, kocka, nasilje itd. To su ljudi koji su bili zlostavljani u djetinjstvu, koji su imali užasne roditelje. 100% svako od njih, niko od njih nije nježno odgajan. Oni su svi odgajani kao životinje, iz toga imaju takve navike, takve potrebe. I zapravo ne mogu im odoljeti. To je ovisnost, to je isto kao ovisnost pa heroina. Treba imati razumijevanje i samilost čak i prema takvim ljudima. Zapravo posebno prema takvim ljudima. Niko ne može biti agresivan, grub, imati loše navike i tako dalje, bez da je bio žestoko odgajan na taj način. To je znanje, treba znati biti životinja, to se isto treba odgajati. Tako, naša podsvijest nas štiti od toga da shvatimo koliko smo loše odgojeni, koliko smo loše ustrojeni, kako smo zapravo kao auto pokvareni. Da kažemo kako je ovaj pokvaren čovjek. To je zapravo adekvatna izjava. Misli i emocije ne funkcionišu pravilno. Kada neko nas vidi, možda se zagledamo u neku osobu i on nas pogleda ovako, što me gledaš, što ti hoćeš? Osoba očito u svojoj glavi nešto krivo razmišlja. On sad mene gleda kao neprijatelja. Ko zna koji film on sad u glavi ima, a uopšte to nije dio realnosti. Znači, osoba mora imati naviku da na taj način razmišlja. Depresija je sposobnost. Naprimjer, ljudi koji su često u depresiji, oni su eksperti u tome, oni su majstori u tome kako razmišljati na način da tijelo padne na niski energetski nivo, da imunitet padne, da hemija bude otrovna. To treba znati. Treba znati i uvjeravati sebe u to. To je stvarno sposobnost. Kad bi se ta sposobnost samo okrenula na drugu stranu, ta ista osoba bi doživjela prosvjetljenje sa takvom upornošću, sa takvim majstorstvom. Sve je stvar u kombinaciji manipulacije naših vlastitih emocija. Trebamo manipulisati našim vlastitim emocijama, ne tuđim. Ok, znači šta podsvijest radi? Podsvijest koristi karakterne štitove da bi nas držalo u iluziji ove moje traume i moje loše navike. To sam ja. To sam ja. Ja to volim. Ja volim vino, ja volim pivo, ja volim duvan, ja volim droge, ja volim ovakav seks, onakav seks, ja volim živjeti ovdje ili živjeti, a ja volim ovaj posao, onaj posao, ja volim ovu vrstu zabave, ovu vrstu prijatelja. Zašto? To ja znam, takav sam. Takav sam, tako me Bog stvorio, tako me majka stvorila. Ali u stvari, to što mi mislimo da mi volimo ili ne volimo, nekog će privlačiti ovakve žene, nekog onakve žene, neke ovakve muškarce, neke onakve muškarce. Zašto? Mi se trebamo pitati zašto me baš tako privlači. I zašto često ono što me privlači kasnije mi se zgadi. Vrlo često. Na početku nam je slatko i privlačno, nakon nekog vremena nisam znao da je to tako. Nisam znao da je on takav ili ona takva. Ja? I onda odjednom naše vlastite želje, naše privlačnosti, naše unutarnji naši porevi nas dođu glave, koštaju nas jako puno u životu, izgleda da su napravili loše odluke, aj, nisam znao. Kako nisi znao, da ti nije bilo privlačno? Šta ti je to bilo privlačno? To je ono što je zanimljivo. Ono što je nama privlačno u životu, da ćemo biti privučeni sa toksičnom hranom, ali meni je to fino, ja volim čips i čokoladu, ali kako kad je otrovna? Kako možeš biti privučen otrovom? Je li to moguće? Moguće je. Kad se hemija u krvi promijeni na određeni način, znači pH vrijednost krvi, pH vrijednost cijele naše tečnosti u našem organizmu, kad se promijeni utjecajem iz lučevinama, znači iz naših organa, zbog loših misli, pogrešnih misli, naš jezik, naše bradavice na jeziku su također hemijski uslovljene. I ako naša krv ima lošu hemiju, naše bradavice će tražiti lošu hranu. Ali neće znati da je loša hrana. Nego jednostavno, meni ova kombinacija odgovara. Odgovara mi baš pršut, vino i jedna kubanska cigara. To mi baš
Super, tako mi dobro sjedne jedna kavica poslije ručka i jedna cigareta. Masu ljudi će se identifikovati s ovim. Jeste, jeste, pa zašto je to tako? Znam da ne valja, zašto mi je tako lijepo? Nije ti lijepo, varate tvoje tijelo. Bradavice na jeziku nas varaju, odnosno traže onu hranu, ono druženje, onog partnera koji će nam uništiti naš život. To je ideja. Naša podsvijest će se potruditi da nam uništi život. Tako, karakterni štitovi, imamo dvije vrste karakternih štitova koje podsvijest koristi da nas drži u iluziji. Jedna je fizički, znači kako jedemo, kako konzumišemo uopće energiju, kakvu energiju, jel? Da li pijemo sokove ili alkohol, da li jedemo puno šećera, puno soli, da li puno začinjeno, da li jedemo meso, da li jedemo ribu, da li pijemo kavu, da li uzimamo lijekove, da li uzimamo ovo ili ono. To su, znači, jesti moramo, ali ako jedemo previše, premalo, nezdravo, previše ovog, ili ako pretjerujemo, prejedamo, onda znači to je štit. To podsvijest koristi tu naviku da bi nas zadržalo u iluziji. Ako pijemo alkohol, isto tako, to je fiksanje. Znači da ne bi osjetili one traume izunutra koje bi nam jasno i glasno dale do znanja kako imamo lošu podsvijest i kako je grozna, to bi nam dalo, većina ljudi bi najvjerojatnije izvršilo samoubojstvo prije ili kasnije. I to ono, trenutno samoubojstvo, znači skočimo sa zgrade, upucamo se u glavu. Ovo je postepeno samoubojstvo, znači autodestruktivne navike postepeno, znači kukavično samoubojstvo gdje nemamo hrabrosti to napraviti odmah, mislim na sreću naravno, vede apsolutno ne podržavaju samoubojstvo, to je jako loša karma, to nikako ne treba napraviti, ništa to ne rješava, naravno mi nastavljamo živjeti opet. Naša podsvijest znači se drži u tami i upravlja našim svjesnim umom, bez da smo mi toga svjesni, što više tih štitova mi koristimo u našem životu. Znači opijamo se, pijemo kavu, pušimo, uzimamo lijekove, drogiramo se, puno seksa ili razmišljamo o seksu ili praktikujemo seks. Onda shopping za olakšanje, sport također kod muškaraca, kod žena recimo stereotipno gledajući može biti shopping. Idem malo u supermarket da malo nešto kupim, baš mi treba. I onda kupiš nešto i baš ti je super, 5 minuta, dođeš kući i onda se opet osjećaš grozno što si potrošila sve te novca i ne treba ti to, a i ne stoji ti baš dobro. I tako. To su naši fikseri. I onda žene imaju svoje, muškarci imaju svoje, djeca imaju svoje. Svako se fiksa na određeni način. Vidimo danas cijelu jednu generaciju mladih ljudi kako se fiksaju pred kompjutorom i igrice. To je sve, to su sve štitove. To je sve potiskivanje naših trauma da ih ne bi osjetili. Tako da bi mogli nastaviti normalan život, ali zapravo kompletni ovisnici. I zato smo mi vezani za urbane sredine, za modernu tehnologiju. Jer ona nam pomaže da održimo sebe u iluziji, da imamo sve u ovu zabavu i ove distrakcije koje će nam odvući pažnju, samo da ne bi konačno ušli u meditaciju i počeli razmišljati o tome kako nam je grozan život. Kako je besmislen život. To je prva reakcija na ulazak u podsvijest. Moj život nema smisla! Ovo grozan osjećaj. Jednom sva sreća nestane iz našeg života. Tek onda počinjemo osjećati ko smo mi stvarno. Zato vedske prakse kao što je joga i bilo kakva vrsta monaštva, svećenstva, uključuje odricanje od materijalnih griješnih uživanja. I to nije zato što Bog nema u raju pivo, pa onda ne želi ni da mi isto pijemo. Bog ne puši, pa onda ne želi ni da mi. On je zavidan na nas kad vidi, vidi ima seks, a ja ne smijem, ja sam Bog. To je pogrešno. Religija, odnosno duhovnost, Bog od nas traži da se odreknemo tih stvari, jer ako ih konzumišemo, uvijek smo pod utjecajem podsvijesti. I to je nešto što, ali sad ovo opet uslovljeno rečeno kažem, ne moraju se svi složiti sa mnom, ali u Vedama, kad sam proučavao komparativnu filozofiju dok sam bio u monaškom životu, ja lično dok sam bio, to je 2 godine trajalo, znači proučavali smo druge religije, gdje je zapravo sotona ili đavo naša podsvijest. Ona nije negdje vani, neki sa rogovima, to je sve unutar nas. Kad napravimo nešto što je zlo, kriminalno ili po cijenu nekog drugog, onda kasnije se kajemo i kažemo koji mi je đavo bio da to napravim. Da, podsvijest je to bila. Natjeralo te neki đavo, neke emocije, neka ideja mi je u tom momentu došla i to mi se učinilo kao super ideja.
A kasnije sam shvatio, jao, i prevario me moj vlastiti um. Kako će žena, recimo, da se zaljubi svoje srce. Njeno srce je odvelo ka tom divnom princu. I onda kasnije, moje srce me izdalo, on mene ne voli zapravo. Srce me je lagalo. Da, srce je podsvijest. Imamo dva sinonima za podsvijest. Jedan je lažni ego, drugi je... jedan je lažni ego, drugi je srce. Srce je onaj dio s kojim ne razmišljamo. Učini to iz srca, bez razmišljanja, to je podsvijest. I ako je naša podsvijest istraumatizirana, naše srce je ranjeno, crno i zapravo trulo. I sa našim srcem ne bi trebali razmišljati, niti ga koristiti, uopće dok god ga ne izliječimo. Naše srce je naš najveći neprijatelj onda, naša podsvijest je naš najveći neprijatelj. Naš ego, naš lažni ego je naš najveći neprijatelj. To je jedna te ista domena, o iste stvari govorimo, iste komponente su tu, ista pravila. Znači, podsvijest će cijeli život, dogod mi ne kročimo duhovnim životom, dogod nam ne dođe znanje sa višeg nivoa koje će nam reći ti si ova duša, ti si duša, ti nisi ovo tijelo, ti ne pripadaš zapravo ovom svijetu. I sve te traume koje misliš da si doživio, to je sve tvoja karma, to je sve zaslužio iz prošlog života. Ništa toga nije stvarno trauma. To je sve nešto što ti povlačiš za sobom. Tvoji roditelji su ti kao poštari to samo dali, ali zaslužuješ. Oni nisu znali da ti to daju. Oni su napravili najbolje što su mogli u datom trenutku, kao i svi roditelji koji su sad roditelji koji me gledaju u ovom momentu. Sigurno imate osjećaj da svom djetetu dajete i više nego što ste dobili od svojih roditelja, da se uvijek trudimo i više nego što smo dobili i više nego što znamo. E pa tako su i naši roditelji, i njihovi njima. I koliko god da su bili monstrumi prema našem kriterijumu, oni su bili the best u svoje doba. I sigurno su dobivali podršku i od svojih vršnjaka u to doba. I ko smo mi da im kažemo da su me krivo odgojili? Oni su me odgojili točno onako kako je Bog dozvolio, ako vjerujemo da Bog postoji, njegova je kontrola konačna. I stoga on je dozvolio to. Zašto? Jer je to adekvatno za nas, kakvi smo bili u prošlom životu. I stoga, kakav god karakter da su nam roditelji dali kroz utjecaj na našu podsvijest, mi smo sad dužni to ispraviti, niko drugi. Mi smo dužni reći, ok, dobio sam što sam dobio, idem sad od toga napraviti najbolje, najbolje što mogu. Ja? I zato je savjet da bi saznali tko smo i što smo stvarno u podsvijesti, da bi otkrili one naše traume i izvukli ih u svijest i na taj način se izliječili, znači prošli kroz kratak period neugodnosti, mi moramo skinuti naše štitove. I u mojoj prvoj knjizi možete naučiti o tome šta su štitovi i kako ih i onda znati zbog čega trebam prestati pušiti, zbog čega trebam prestati piti alkohol, ali kompletno. Jer će onda um pokazati kakav je. Kad krize dođu, onda ćemo, tek onda ona tehnika tapkanja ima smisla. Kad dođe kriza, kad negativna emocija počne izlaziti na vidjelo, kad počne nam se pokazivati kakvi smo, kad to, ta kanalizacija počne izlaziti van. E, tek onda smo pravi, tek onda napredujemo, tek onda napredak dolazi. I to nikad ne bi smjeli raditi sami. Jer ako nam nema ko pomoći, mi možemo doći do krivih zaključaka, možemo odustati prije vremena, ići u krivom smjeru, nepotrebno. Tako da uvijek imati nekoga ko nam može uskočiti u pomoć, kome ćemo reći kako smo noć proživjeli ili taj neki period krize, znači proživimo ga sami, izdržimo bez svih tih štitova i onda se javimo učitelju i kažemo mu kako nam je bilo i onda nam on daje korake na osnovu toga kako ići dalje. Ali bez toga, bez odricanja od naših finih stvari bez kojih je materialistički život besmislen, nema duhovnog napretka. Jednostavno nema. Smatramo se da uopće ne želimo duhovno napredovati ako nismo spremni odustati od toga. A većina ljudi nisu spremni odustati od tih stvari. Misle da je to jako teško zato što ne razumiju zašto to trebaju raditi. I onda misle to je samo odricanje kao trpnja. Ne, nije istina. To ti pomaže da uđeš u podsvijest. Tako ljudi koji piju tablete, recimo bilo kakve psihotrope ili za smirenje ili za živce i to, ništa od ulaska u podsvijest. Stoga je skidanje od tih tableta prvi korak u samozdravljenju. Oni koji piju tablete zaboraviti, ne možeš ući u podsvijest. To je ogromna blokada za... Anyway je podsvijest, i ovako je onako je podsvijest, debelo zaštićena. I još ako pijemo tablete, nema šanse. Ja uspio još nisam nikome pomoći ko pije tablete. Tako da je to skinuti svoje štitove. Sve što god nam pomaže ostati normalni, da tako kažemo, trebamo postepeno, naravno, postepeno, uz pomoć, polako skidati. Nekome će to ići brzo, nekom malo sporije, ali u konačnici trebamo doći do toga. I onda ćemo tek upoznat sebe i onda možemo izliječiti sebe. Onda tehnika ima tek smisla. Eto,
toliko kako ući u podsvijest, to je nešto osnovno, može se o tome još nastaviti, a ne znam da li možda ima nekih pitanja, sam nešto izostavio, nešto možda nije bilo jasno, slobodno sad pitajte. Hvala puno. Ono što je tu bilo većina pitanja, nekoliko ljudi to pitalo, kako možemo tu negativnu hemiju da menjamo? Da li postoji nešto što mi možemo da uradimo, da to promenimo? Apsolutno. Naša hemija ovisi o načinu na koji razmišljamo. Ovo možete da zapišete sad, kad bi imao ovako komad papira. Dobro, nema već. Uzrasto posljedični odnosi. To bi trebalo biti način na koji mi razmišljamo. Ok, ispred sebe uvijek vidim posljedicu. Šta mora da je uzrok toga? Zašto je moj mobitel ovdje sada? Zato što sam ga digao sa stola i pokazao. Nije on sam došao tu slučajno. Postoji, a zašto sam ga ja dignuo? Zato što sam imao tu želju, zašto sam imao želju, jer sam htio nešto demonstrirati, zašto sam htio nešto demonstrirati, bla bla bla, i tako možemo ići u nedogled. Tako moramo uvijek vidjeti šta uzrokuje ovo stanje u kojem se nalazim i onda ići rješavati uzrok, direktno na uzrok ići. Jo? Tako da, da bi promijenili hemiju, moramo skinuti štitove. To je jako važno. Moramo se prestati ponašati autodestruktivno. Trebamo živjeti zdravo, ne radi zdravlja, nego radi našeg uma. Ne radi toliko radi fizičkog zdravlja. Fizičko zdravlje, osoba može zdravo da se hrani, a opet da ima neke bolesti i probleme koji su možda kronični, jednostavno karmički. Jednostavno ne suđeno u ovom životu ima dijabetes, loše zube. I ti možeš sad da radiš koju god hoćeš tehniku, da se moliš Bogu i predaješ Bogu. Ne mora on može odlučiti, ne, ja hoću da ti imaš bolesno koljeno cijeli život, tako da te to održi na nekom nivou poniznosti ili neke vrste poruke ili kočnice, da ne idemo prebrzo. Vrlo često u životu nam nestane para ili ljubavi ili prijatelja ili raznih drugih stvari, ne da bi nas se spriječilo u napretku, nego da bi nas se spriječilo da odemo u zid. A mi vrlo često to ne vidimo. Mi mislimo svaka želja koju mi zacrtamo da je dobra, a nije istina. Većina naših želja su zapravo vrlo... Ok, uglavnom, naša hemija se mijenja našim mislima. Znači, idemo ovako. Znači, uzročno-posljedični odnosi. Najvažniji su nam osjećaji. Jer kad se dobro osjećamo, dobro i djelujemo. Onda smo dobri prema svima, onda radimo, imamo inspiraciju, imamo motivaciju itd. Znači, kad bi imali dobre osjećaje, sve bi bilo super. Šta uzrokuje osjećaje? Misli. Misli uzrokuju osjećaje. Kad bi ispravno razmišljao, automatski bi se dobro osjećao. Sjećamo se onoga kad idemo na more ili negdje na put. I već smo na pola puta negdje do odredišta, već je prošlo 6 sati. I misli dođu, da li sam zatvorio balkon? Da li sam ugasio plin ili svjetlo? Koji su osjećaji odmah? Strava, adrenalin, strah, panika. I onda misli dođu, o da, sjetio sam se, zatvorio sam plin, zatvorio sam balkon. Odmah osjećaj, dopamin, endorfin, serotonin, melatonin, jao, super. Sad je sve u redu. Ali čekaj, gdje je dokaz? Nema dokaza, moje misli su rekle. Ja vjerujem mojim mislima. I tako, ako moje misli kažu dobro je, moji osjećaji kažu dobro je, automatski, oni nemaju drugog izbora. Yes, sir. E sad, šta uzrokuje misli? Šta utječe na naše misli? Utječe naš sistem vjerovanja. Naš duboki, povezani, znači naša ontologija, možete pogledati što ta riječ znači, sistem vjerovanja, u što mi duboko unutra vjerujemo. Gdje se nalazi sistem vjerovanja? Kako ga kreiramo? Godinama, navikama, najviše u hipnozi. Gdje se s toga nalazi sistem vjerovanja? U podsvijesti. Naš duboki sistem vjerovanja nalazi se u podsvijesti. Sistem vjerovanja je automatski, on se ne može kontrolisati na svjesnom nivou, osim ako nismo ušli u podsvijest. Onaj ko nema pristupa podsvijesti, nema pristupa niti kontrole nad svojim sistemom vjerovanja. I stoga nema kontrolu nad svojim mislima. I stoga nemamo kontrolu nad svojim emocijama. I stoga vrlo često nemamo kontrolu nad tim kako djelujemo, šta odabiremo. I uvijek ćemo reći, nisam znao, tako mi se to onda činilo. Kompletni nedostatak kontrole u našem životu. Sve je lutrija, sve je 50-50. To je zastrašujuće, tako životinje žive. Tako da,
ulaskom u podsvijest, praktikujući neki sistem joge koji nam daje disciplinu i odricanje i učitelja i kontrolu i regulaciju, mi ćemo ući u podsvijest, očistiti je i imati potpunu kontrolu nad našim sistemom vjerovanja, nad našim mislima, našim emocijama i stoga našim djelima. To je konačno proces. Je li ovo bilo razumljivo? Da, jeste. Hvala ti puno. Bilo je to jedno pitanje. Koji uzrok je posljedica niskog pritiska? Što to može da bude u pozadini? Koji su simptomi niskog pritiska? To mi je važnije znati. Šta je simptomatično za niski tlak? Ja pitam to. Čekam odgovor. Važno, sačekat ćemo da odgovore. Da li te pitanje gledamo na simptome. Nemojte da vas doktori sa svojim kompleksnim i zastrašujućim definicijama zastrašivaju. Radije vidimo koji je simptom toga. Ja imam muskulativnu debilu fibrolozu. Odmah frka, ljudi se uplaše. Šta ću? Evo, ove pilule. To je zastrašivanje. Mi uopšte ne razumijemo šta oni nama kažu. Koji su simptomi? Po simptomima idemo vidjeti koja je emocija povezana sa tim simptomima. Ako je nedostatak energije, ako je nedostatak snage, ako je nedostatak ili šta ja znam, vrtoglavica ili glavobolja, sve one imaju posebnu emociju koju ih vezuju za to. Možete na mojoj stranici, na samozdravljenje.com, imate sa lijeve strane razni tekstovi i članci, i ima, jedan od njih je od Louise Hay, simptomi, uzroci i simptomi, znači koji su emotivni uzroci fizičkih simptoma. Na engleski je tako, stvari mislim da je na engleski, ali mislim da ima i prijevoda u naokolo, sigurno ima srpskih prijevoda koliko hoćete. Tako da možete, na umor, jel? Da, umor. Da, umor, to je tipično, znači umor, nedostatak energije je generalno jedna vrsta depresije. Depresija znači nedostatak smisla života. Ništa drugo. Generalno sve bolesti dolaze kad nam je smisao života ili smo kratkovidni što se toga tiče, drugim riječima ne vidimo baš koji nam je smisao ili ne vidimo daleko u svoju budućnost. Što kraće vidimo u svoju budućnost, kao što se manje radujemo svoje budućnosti, to ćemo više upadati u depresiju, to ćemo manje energije imati. Zapravo, tijelo ti se gasi, dakle odgovor osobi koja je ovo pitala, tijelo ti se polako gasi jer ti ne želiš živjeti. Nađi razloga za život i da vidiš kako se... Tijelo samo sluša. Nikad ne treba reći, šta mi ovo tijelo radi? A šta ti njemu radiš? Treba reći, šta to radiš tom tijelu? Kako mu to instrukciju daješ? Izvoli, popravi sve instrukcije. Komandant koji... Ako komandant, dođemo kod komandanta i kaže, komandante, šta da radimo, a u sred bitke smo, a on, ne znam, gotovo, sve se raspada. On ne može takve instrukcije da daje, on mora da daje čvrste instrukcije. Ja? I onda vojnici slušaju, a ovako će oni reći, ovaj nije ni komandant više, zaboravim, nećemo ga slušati. Tako da tijelo, naše tijelo nas sluša ako mu se mi obraćamo kao komandant. A osoba koja misli ja sam ovo tijelo, nema kontrolu nad tijelom. Nego osoba koja misli ja sam nešto iznad tijela, ja sam nešto što je u tijelu, što kontroliše tijelo. I ako mi znamo taj svoj identitet, identitet duhovne duše, a to je upisano u mojoj drugoj knjizi, onda možemo tijelu dati naredbu. Drago moje tijelo, razumijem tvoj strah, ok. Onda disati duboko i... Reći svom mozgu, izvoli, upij ovaj kiseonik i molim te pošalji ga mojim bubrezima, mom želucu. Podigni moj imunitet. Ja sad podižem moj imunitet. Moj imunitet se diže. Ne dolazi u obzir da moj imunitet pada. Kada osjećate sad da dolaze prehlade, gripe i tako dalje, prvo ćete osjetiti onaj pad imuniteta, onako osjećamo se boleživo. Koja je prva instrukcija koju damo tijelu? Evo, razboljevam se. Evo, nešto me hvata, baš se loše osjećam, sigurno ću da se razbolim. I tijelo kaže, yes sir, po navici. Znate šta ja kažem? Jel ti to nešto padaš? Ne dolazi obzir. Uopće mi to sad ne treba. Ne može, diži se, ajmo, imamo posla.
Nema kako padanja. Jel ti sad do kreveta, do ležanja, da se neko brine o tebi? Ako je, onda ok, idemo se razboliti. Ako nije do toga, onda ništa. I već u roku od pola sata druga atmosfera u tijelu. Samo da imamo tu, ajmo drago moje tijelo, digni se, ajde, nemoj posustati. Oprosti, nisam ti dao dovoljno pažnje, znam, malo si tužan. Ok, razumijem zašto ti je pao imunitet. Evo ga, dišemo, glavu gore, ispravne misli. To je sad ovako samo na brzake. Ispravne misli imati u glavi, to je rezultat godinama i godinama ponavljanja tih misli. Kao i loše misli, to je rezultat godine i godine i godine provedene u kontemplaciji pogrešnih, iluzornih, besmislenih, bezvrijednih tema, pitanja, odgovora, tako dalje. Na brzaka još jedno pitanje pa polako privodimo kraju. Možemo li sad tako postupiti sa strahovima koje imamo? To je pitanje koje pita jednog gledanja. Trebamo prvo vidjeti šta su strahovi. Kad osjećamo strah, mi ga moramo prvo razumjeti. Ako idemo se samo riješiti straha, strah neće otići. Ne možeš reći, joj, dragi moj, strahu, neugodan si mi, iz toga briši. Ja bi uživao. Iz toga ti mi se tu ne uklapaš u današnji dan. I strah se samo ovako, i još više, na tebe. Zato što ga nećeš da čuješ. Naprimjer, kad su partneri, muž i žena, jel, nešto su uznemireni i hoće reći jedan drugome nešto. Danas mi je ovo, ajte samo šutne, ne odgovaraš mi danas u tom raspoloženju. Ne, partner treba da kaže, šta ti je, dođi, pa šta kako, šta bi, dođi, dogodno bijemo, ko te uznemirio. Tako isto kad dođe strah, to je emocija koja paničari, mama, nešto ne razumijem. To je ono što strah kaže, nešto mi nije jasno. I mi trebamo reći, nečega mi je strah, da vidimo koja je to iluzija u mojoj glavi. Ja nešto ne razumijem kako treba. Strah ti govori da nešto ne razumiješ kako treba. I ako ne možeš otkriti šta je tvoja iluzija, izvoli nađi učitelja. Odmah učitelju piši. U toj i toj situaciji imam strah. Šta ja to krivo gledam? To je jedino pitanje koje je ispravno. Sjajno, hvala ti puno na ovom fenomenalnom druženju što si strpljivo odgovarao na sva vaša pitanja. Još jedno pitanje za sam kraj da zaokružimo cijelu priču. Koja je tvoja poruka za danas? Šta poručuje svima nama na kraju ovog fenomenalnog druženja? Dolazimo u Beograd i Kragujevac uskoro, pa nam vratite. Ako na moje stranice ćete vidjeti obavijesti, pa možete ako želite imati privatno sa mnom, a unaprijed se najavite. Javite mi se na e-mail i znanje je rješenje. Znači, pravo znanje, apsolutno znanje je konačno rješenje. I krenimo od znanja. Ako nemamo znanje o problemu, nećemo imati ni znanje o rješenju. I stoga, prvo upoznajmo problem, upoznajmo traume, upoznajmo podsvijest, upoznajmo loši dio našeg karaktera. Ovaj dobar dio ne moramo ni razvijati. Mi smo u našoj suštini apsolutno dobri. Mi smo, u Vedama se kaže da je duša i Bog da su jednaki kao što je kapljica i okean. Znači, kvalitativno isti, jedino što je kvantiteta, količina je različita. Stoga ne moramo se bojati za svoju dobrotu, za svoju sreću. Ona je već tu. Moramo samo da maknemo ove oblake, iluzije i prekrivače nepotrebne koje su nam se stvorili evo, u našem boravku u materijalnom svijetu. Iz toga znanje, što više čitati, ja bih preporučio vedsku literaturu pod vodstvom, nemojte sami, a možemo daleko otići u krivom smjeru, pa je onda vodstvo je tu, svakako nađite. Čitati puno, slušati, ja sam snimio sva moja predavanja u zadnjih 6-7 godina, toga ima preko 500 sati. Svakako proučavajte svaki dan, poročitajte, poslušajte nešto i primijenite nešto. Svaki dan primijenimo nešto što smo naučili na nekome, na sebi, na nekoj situaciji. Svaki dan učinimo nešto. Nemoj da nijedan dan prođe, a da nismo se približili jedan korak duši, jedan korak Bogu. Hvala ti puno na ovom fenomenalnom druženju, fenomenalnoj poruci. Hvala svima vama što ste bili tu. Imajte jedan magičan, uradite danas već nešto, primijenite nešto što ste čuli, a mi se vidimo već sutra u 10:10. Veliki pozdrav svima.